Velike, velike stvari nastaju u sjeni ako pričamo o kriptotemama i kriptovalutama i s tim želim početi ovaj video, želim vam pokazati što se to danas događa, gdje se događa i koje je sve tamo i što možemo očekivati zašto je ovo velika, velika stvar za kripto zajednicu. Nakon toga ćemo nastaviti u mnoge druge vijesti iz kripto svijeta tako da nije samo to tema nego ćemo ostati i na drugim temama. Tako da vas pozivam da ostanete do kraja ovog videa slobodno. I hvala vam svima. U samo sedam dana smo probili evo preko 600 followera na Instagramu, kripto teme na Instagramu, ako imate Instagram zapratite kripto teme, svaki dan onako zanimljive softi vijesti, e, nema ničega osim vijesti, znači svaki dan nešto lagano stavimo što nema ovdje na kanalu, tako da skroz su druge vijesti tamo, zapratite ako imate Instagram, a mi idemo na ovaj prvi event koji želim podijeliti sa vama što se to događa i zašto je ovo velika stvar za kriptovalute, kriptovalute teme i kripto budućnost. Ovako, prije dosta godina, ne pričamo jedna, dvije tri godine, nego od samih početaka uh, Bitcoina i kriptovaluta i svega, uh, ekipa najmoćnijih ljudi tada, koji su tada vladali u, u tom kripto space -u i stvarali kripto space i pokazivali ga masama i tek kretali sa tom pričom u koju nitko živ u svijetu nije vjerovao, ti ljudi su se povezali Isto kao nekada davno što su se povezali kraljevi, caravi, vladari i međusobno se nalazili i dogovarali kako će stvari u svijetu funkcionirati, pa je to s godinama preraslo u World Economic Forum koji smo imali nedavno kada mala grupa ljudi kroji živote cijelome svijetu. E pa ne znam da li znate da postoji i Satoshi Roundtable, slična priča, a nije slična. Znači, ekipa iz kripta, najjači ljudi kripta nalaze se jednom godišnje, da nitko od nas to možda ne zna, jednom godišnje se nalaze i upravo su se našli u jednom hotelu koji se čuva, niko ne može prići tom hotelu, tu mogu boraviti samo oni u Dubaju, rade networking, druže se, pripremaju velike stvari. Ko može doći tamo? Samo najjači ljudi, samo ljudi sa pozivnicama, svi najjači ljudi iz kripto svijeta su sada tamo, od vlasnika svih mjenjašnica, od ljudi koji stoje iza najjačih kripto projekata, od projekata koji tek trebaju nastati, ljudi koji godinama kroje ovaj svijet, svi zajedno tamo sada stoje za istim stolom, za istim stolom i gledaju ne koja je njihova budućnost, ne koja je, kako će njihova mjenjašnica profitirati, ne kako će njihov projekt profitirati, nego kad se nađu na Satoshi Roundtable-u rade zajedno za kripto zajednicu i dogovaraju velike poteze za budućnost. Ljudi koji su svih ovih godina izvukli ovu priču, Ljudi zbog kojih je danas 420 milijuna ljudi u kriptu su sada tamo i jedan strašan podatak, preko 100 kripto milijunaša na jednom mjestu. Od, od, nekih su tamo i ljudi za koje se godinama tvrdilo da su baš oni sa toši kamoto, međutim svi ti ljudi su govorili da nisu, da oni nema šanse da jesu i oni su sad na tome skupu. Nema programa kao na konvencijama, kao na konferencijama, nema a, redosljeda govornika. Kogod želi može reći što god želi, god želi može se drušiti s kim god želi, kogod želi sklapat poslove sklapat s kim god želi, kogod želi kome god želi stisnuti ruku. Svi su zajedno, svi su jedna velika kripto obitelj koja dogovara stvari, za budućnost. Velika, velika stvar i događa se upravo sada dok ja snimam ovaj video, dok prosječan kripto konzument na kripto gleda danas je li Bitcoin pao za par sto dolara, da li da brzo proda, je li Bitcoin narastao, da li da, da li da proda pa da zaradi ili da proda ako kreće padati jer je panika da će pasti još više dok mnogi razmišljaju da li će kupiti ako padne na 17 i, ili će kupovati pod FOMO kad probije 50, ove ljude to ništa nije briga, oni grade kripto budućnost grade blockchain budućnost i to rade zajedno. I ovo je na long term po meni velika stvar da se nalaze i velika stvar da rade da rade ovakve stvari. Tako da vidjet ćemo kakvi će biti zaključci. Njihova pravila su da nema snimanja, nema prenošenja, mobiteli su zabranjeni, znači ne može niko tamo doći pa sad snimiti kako CZ sjedi sa Charles Haskinsonom i nešto dogovara, kako piju kavu, ko se s kim rukuje i tako dalje. Unutar samog rezorta sve je zabranjeno. Velika stvar, ja osobno gledam na ovo pozitivno, gledam pozitivno zato jer nekako zvuči onako malo, znate, ono, scary, kad uspoređujete to sa svjetskim ekonomskim forumom koji vladaju svijetom godinama i koji donose odluke i nije ih briga za malog čovjeka, a onda ovdje vidimo koliko su ovi ljudi napravili za kripto zadnjih deset godina i onda jednostavno, ne mogu, a ne reći sam sebi, ovi rade velike stvari, rade prave stvari. Tako da, samo neka se oni nalaze sa Toshi Roundtable, idemo mi dalje, idemo mi dalje. Inače, market cap, bez obzira što je Bitcoin sad malo pao, pala cijena dolje, market cap je narastao. Market cap je narastao u 24 sata za skoro 10 milijardi dolara. Tako da rastu neki drugi projekti, rastu neki manji projekti zakuhava se priča uh, na, na, na sve strane, a mi idemo dalje. Justin Sun je ispalio bombu oko jedne vijesti u uh, hobi imjenjačnice da će ulistati Fad Token. Pazi ovo, Fad Token FTX user uh, debt F uh, FUD Fad i sada odmah se pojavilo nekoliko verzija tog tokena koji nisu napravljeni na Tronu, koji su na Binance Bina Smart Chainu, neki su na Ethereumu, neki su na ko zna čemu i svi su skemovi, ekipa se zakačila jer on ima taj influence, ima, ima velike dosege, prate ga milijone ljudi na svim društvenim mrežama kad se zbroje i ljudi su mislili tu brzinski zaraditi i vraćamo se na onaj balkanski bez ikakve istrage, bez ikakvog razmišljanja, ljudi su otišli na koji market cap, otišli negdje upisali FUD, FAD token, izbacili im ko zna što, kupili, Cijena kao skočila, oni da će prodati nisu mogli prodati, cijena pala, ostali su bez svega. U svakom slučaju, sve što radi Justin Sun, ja preskačem i nije me briga, jer jednostavno osobno mi nije drag, pa jednostavno sve oko čega se on petlja, ja ne želim niti otvarati članke, ali za vas ovdje, doće i do vas svijest o FAD, o FAD tokenu, uvijek imajte na umu, ovaj projekt je napravljen na Tron mreži, svi drugi su... Svi drugi su prevara i fad, ali ovaj ću također zaobići. Idemo dalje, jedan jako zanimljiv Bitcoin podatak, znači pratili su sve adrese koje imaju Bitcoina na sebi, pa makar 20 dolara Bitcoina ili 20 milijuna Bitcoina, nebitno je. Znači, ovo je jako zanimljiv podatak. Pola, pola od ukupne količine Bitcoina koji je u suplaju, koji postoji u ovome trenutku, pola tog bitcoina nije pomaknuto s adrese na adresu više od dvije godine. Znači, postoje ljudi koji zaista vjeruju u ovu priču da će ona ići jako i njih ne zanima, ne diraju ga, nigdje ga nikad nisu prebacili, ni na mjenjažnicu, ni na drugi volet, ni na drugi, ni, ni, ne mrda, ne mrda dvije godine. Idemo dalje. Često sam ovdje na kanalu spominjao tu informaciju kako je, kako je u, u Nigeriji uh, najtraženiji pojam uh, kako kupiti Bitcoin, buy Bitcoin i tako dalje. Međutim, ovaj van, ovo vam nisam pokazao kako to izgleda kad se usporedi pojam sa zlatom. Ovo još nismo vidjeli. Pogledajte od 2013. godine u Nigeriji, zemlja od 100, 130 milijuna stanovnika, buy Bitcoin, buy Gold, Google Trends kad se usporedi, znači od 2013. do tamo do 2016. godine bilo je onako, stražilo se više kako kupiti zlato. I onda od 2016. godine do današnjeg dana zlato je doslovno imalo isti trend i čak je sada u padu, a Bitcoin znači eksplozija eksplozija. I ovo je čista statistika, puka statistika. Statistiku niko ne može lažirati. Ovakve stvari, ovakve stvari su takve kakve jesu i jednostavno ovo nas svih čeka uskoro. Ja imam 37 godina. Kakvo zlato? Ne pada mi na pamet investirati u zlato. A mi smo već malo stariji. A pitajte nove generacije, napravite anketu, zaustavite tisuću srednjoškolaca, tisuću ljudi na faksu i samo ih pitajte ulaganje u zlato ili ulaganje u bitcoin. Posporedite pa anketu. Idemo mi dalje. Sandbox. Jako, jako zanimljiv detalj. Uh, prije Sandboxa, prije Sandboxa imao sam čast, imao sam čast da vidim novi redizajn i kako će izgledati uh, kripto mjenjačnica, kriptomat. Brutalno, brutalne stvari, brutalne novosti. Čisto da znate kad googlate ili kad sami upišete www.kriptomat.io pa vas odvede, nemate bonus od 20 eura, zato jer 20 eura bonus za nove korisnike Kriptomat daje samo ako napravite nalog na Kriptomatu na linku koji vam stavljam u opis ovog videa. Možete kupiti od jednom ili u više navrata. Ako u prvih 30 dana sve vaše kupovine kad se zbroje pređu 100 eura i ako sve to holdate još 30 dana dobit ćete 20 eura u Bitcoinu na poklon. Tako da ako nemate nalog na kriptomatu, napravite slobodno nalog, a mi idemo na sandbox. Zašto je ovo jako zanimljivo? Neko je poslao sa novčanika na Binance jučer 78 miliona komada sandboxa. Da li se on sprema na prodaju? Ako se sprema na prodaju, e onda znamo zašto se sprema i što bi se moglo događati, o tome sam već pričao u jučerašnjem videu o sandboxu, tako da svakako ako niste, pogledajte i taj video, a mi se vidimo uskoro.